U posljednje vrijeme sve je popularniji rad od kuće i poslodavci sve češće ugovaraju s radnicima takav oblik rada. Bilo da je riječ o stalnom radu od kuće ili različitim oblicima hibridnih modela rada koji uključuju domove, urede i druge udaljene lokacije. Rad od kuće pruža fleksibilnost i mogućnost prilagođavanja radnog vremena zaposlenika, a također može smanjiti troškove poslodavca vezane uz uredski prostor i opremu. Međutim, rad od kuće može biti izazovan zbog nedostatka socijalne interakcije s kolegama, teškoća u organiziranju radnog vremena i poteškoća u razdvajanju posla od privatnog života. U ovom videu dat ćemo vam informacije o tome kako trebate urediti svoje radno mjesto od kuće i dati vam savjete koji će vam pomoći da pri radu od kuće budete produktivni, a istovremeno da očuvate svoje fizičko, ali i mentalno zdravlje. Kako bi što uspješnije organizirali rad od kuće, saznaćete sljedeće. Zakonske osnove. Kako urediti i organizirati mjesto rada od kuće. Prednosti i mane rada od kuće, odnosno rada na daljinu. Pa krenimo. Zakonom o radu uređen je i normiran rad od kuće, odnosno situacije kad radnik ugovoreni posao obavlja od kuće ili u drugom prostoru koji nije prostor poslodavca. Postoje pojmovi koji su vrlo slični, ali zapravo i različiti. Rad na izdvojenom mjestu rada i rad na daljinu. Rad na izdvojenom mjestu rada se definira kao rad koji se ne obavlja u prostoru poslodavca, već se obavlja od kuće, odnosno u domu radnika ili u nekom drugom prostoru koji nije prostor poslodavca. U ovom slučaju poslodavac mora znati gdje će radnik raditi. Rad se obavlja s poznate adrese, iz kuće ili stana radnika, za koju poslodavac mora znati i oko čega se dogovorio s radnikom, pa će poslodavac provoditi određeni nadzor nad uvjetima rada radnika i dužan se brinuti o adekvatnoj radnoj opremi i zaštiti na radu. Rad na daljinu definiran je kao poseban oblik rada, pri čemu radnik sam određuje gdje će raditi. Pri tome, takvo mjesto može biti promjenjivo i može ovisiti o volji radnika. Dakle, ako sklopite ugovor o radu na daljinu, to znači da posao možete obavljati bilo gdje, od kuće ili iz vikendice, s terase kafića ili s klupe u obližnjem parku. U slučaju rada na daljinu, poslodavac nema nikakvih dodatnih obveza prema radniku, osim da mu osigura potrebne pisane upute u vezi sa zaštitom na radu i isplati plaću, jer se taj rad obavlja u uvjetima na koje poslodavac ne može utjecati i takav rad se ne smatra radom na mjestu rada u smislu propisa zaštite na radu. Spomenimo je da se rad na daljinu može ugovoriti samo za poslove koji se uvijek obavljaju putem informacijsko-komunikacijske tehnologije. Što se tiče prava radnika na godišnji odmor i slobodno vrijeme, tu razlike nema između ove dvije vrste rada. Ako ćete s poslodavcem dogovoriti da povremeno, privremeno ili stalno obavljate poslove od kuće, ponajprije trebate uskladiti ugovor o radu u kojem će se definirati hoće li to biti u obliku rada na izdvojenom mjestu rada ili rada na daljinu. Kako bi osigurali uspješan i produktivan rad od kuće, potrebno je pronaći svoj kutak za rad koji će biti funkcionalan, praktičan, te u kojem možete neometano raditi. Osmislite kućni ured, organizirajte prostor i uredite mjesto rada. Pokušajte pronaći mjesto u domu koje će biti namijenjeno isključivo za rad. Na taj način ćete lakše razdvojiti privatni život od posla. Po mogućnosti da to bude iza zatvorenih vrata u prostoriji gdje vas nitko neće ometati. Za one koji imaju ograničen prostor u svom domu, postoje rasklopne uredske jedinice namijenjene za kućni ured koje štede prostor i zauzimaju minimalnu kvadraturu, a istodobno omogućuju maksimalnu funkcionalnost i mogu se lagano premještati. Nakon rada mogu se jednostavno zatvoriti i pretvoriti se u primjerice atraktivan dizajnerski element koji se uklapa u interijer bilo kojeg doma. Rad od kuće treba shvatiti ozbiljno i tretirati ga kao redovan posao. Činjenica da radimo od kuće ne znači da to trebamo činiti u pidžami. Radite iz stolice, a ne iz kreveta. Već to što ste se prikladno odjenuli i sjeli za radni stol šalje poruku vašem mozgu da je vrijeme da se usmjerite na obavljanje zadataka. O
Osnovno što biste trebali imati za rad od kuće svakako jesu primjereni radni stol, odnosno primjerena radna stolica i primjerena rasvjeta. Definitivno rad sa kuhinskog šanka ili na barskoj stolici nedvojbeno nije primjereno radu od kuće. Kad već pričamo o stolcu, u svakom slučaju trebali biste obratiti pozornost na nekoliko detalja, a što će rad od kuće učiniti i vama u konačnici ugodnim. Kao prvo, trebali biste imati na umu kako bi stolac trebao imati 5 kotača poradi lakšeg kretanja u svim smjerovima. U svakom slučaju trebao bi imati i podesiv oslonac za ruke, odnosno podesivu visinu kako biste se naravno i vi prilagodili, dakle, vašoj fizionomiji. Primjerice, ovaj stolac svakako daleko je od toga, no ako biste imali priliku nabaviti ovakav tipičan uredski stolac, u svakom slučaju biste učinili pun pogodak, kako bismo rekli. Dakle, i podesiv oslonac za ruke, podesiv je i po visini podesiv, ima čak i naslon za leđa, što svakako u mnogo čemu olakšava vaš rad od kuće. I nakon što smo rekli i opisali kakav bi trebao biti radni stolac, došli smo i do stola. Stol bi za obavljanje rada ili posla od kuće trebao biti prije svega čvrst i naravno pregledan, odnosno čist, kako biste što je god moguće kvalitetnije mogli obavljati vaš posao od kuće. Svakako, kad pričamo o uredskom stolu, trebamo imati na umu nekoliko stvari. Prije svega, jedna od tih je da svi mi volimo ukrašavati naše radno mjesto raznim osobnim predmetima koji svakako mogu u nekim slučajevima zakrčiti radnu površinu, odnosno ometati nas u obavljanju posla. Tako primjerice i ovaj zvučnik, kojem definitivno ovdje nije mjesto, bilo bi najbolje i uputno pomaknuti na neku drugu lokaciju ili primjerice neko vaše ukrasno bilje za kojeg znam da ga volite imati na vašim radnim stolovima, također bi ga trebalo maknuti. Sve što je vezano uz radnu površinu, odnosno uz sam stol, mora, još jedan put ponavljam, biti što je god moguće preglednije, ali postoji još jedna mala zamka koja bi vas mogla omesti u obavljanju vaših poslova, a to su kablovi. Sve što vam je na stolu, a što vas dakle sprečava u kvaliteti obavljanja vašeg posla, trebali bi maknuti. Jednako tako u tu kategoriju ulaze i kablovi koji biste trebali pomaknuti van, dakle, površine radnoga stola. Ali postoji i još jedna mala, reći ću, začkoljica vezana uz te kablove. Svi kablovi koji se nalaze ispod radnog stola također mogu predstavljati izvjesnu opasnost od primjerice spoticanja. Ukoliko koristite produžni kabel, morate znati kako oni baš i nisu najsretnije rješenje. Kudi kamo bolje rješenje je adapter primjerice poput ovog, no međutim, ukoliko se vaša utičnica, odnosno utičnice, ne nalaze u neposrednoj blizini vašeg radnog stola, u tom slučaju trebate naravno primijeniti, odnosno upotrijebiti produžni kabel, za kojeg trebate znati nekoliko pretpostavki koje bi bilo dobro da ima, a to je prije svega kvaliteta zaštitnih kontakata. Bilo bi dobro da ima naravno funkcionalni ovaj prekidač kojim ćete naravno kad završite posao ugasiti kompletnu priču i naravno bilo bi dobro da ima CE oznaku. Svakako bolja solucija od običnog produžnog kabla je produžni kabel sa zaštitom od prenapona koji izgleda u principu ovako. Poseban je svakako po tome što ima ugrađene zaštitne uređaje, odnosno gumb za resetiranje kada se, dakle, ti uređaji aktiviraju. Ukoliko morate nabaviti produžni kabel, nabavite ovakav. Došli smo i do središnjeg dijela opreme za rad kada pričamo i govorimo o radu od kuće. To je svakako najčešće laptop računalo. Laptop računalo, odnosno njegov gornji dio zaslona, trebao bi biti u ravnini vaših očiju i nekakvih 50 cm odmaknut od vas. Kao što vidimo u ovom slučaju, tome nije tako. No, međutim, tom problemu možemo vrlo jednostavno doskočiti primjenom jednog stalka za laptop računalo koji bi trebao, dakle, vrlo efikasno riješiti i taj problem. No, međutim, osim toga, osim tog stalka, još elegantnije, a svakako i kvalitetnije, možemo taj problem riješiti na jednostavniji način, a to je primjena dokinga, odnosno vaš laptop možete priključiti na doking. Evo, primjerice, samo da ja to malo posložim, tako i tako. Eto, ljudi moji, vrlo, dakle, efikasno.
i u svakom slučaju u kratkom vremenskom periodu možete prionuti vašem poslu, odnosno radu. I sada smo došli do još jednog segmenta, a to su tipkovnica i miš. Situacija koju smo ovdje zatekli tehnički je i ok. No međutim, bilo bi dobro ukoliko koristite ovakvu vrstu tipkovnice da bi razmak između vas i tipkovnice bio minimalno nekakvih 10 cm kako bi naravno mogli osloniti vaše dlanove. Zato je puno bolje nabaviti primjerice tipkovnicu koja već ima oslonac za dlanove, kao što je recimo ova. I svakako trebate pozornost obratiti na veličinu miša, odnosno veličina miša bi trebala odgovarati vašem dlanu. Jer premali miš nakon dugotrajnog korištenja, dakle premalog miša, za rezultat može imati vrlo neugodne bolove u vašem dlanu, odnosno u vašim prstima. I pred sam kraj je to još jednog segmenta oko kojeg treba obratiti pozornost, a to je rasvjetljenost vašeg radnog prostora. Svakako preporučljivo je da je ta rasvjeta, ukoliko je god moguće, prirodna. No međutim, i sami znamo jako dobro kako i tijekom godine, ali i tijekom dana postoje periodi kada je to jednostavno nemoguće. U tom slučaju pribjegavate onom klasičnom triku, a to je paljenje svjetla. No po neki put i to nije dovoljno. Možete doskočiti, dakle, nedovoljno rasvjetljenoj prostoriji dodatnim trikom, a to je dodavanje ovih ovakvih, primjerice, stolnih dizajnerskih lampi koje također mogu pripomoći osvjetljavanju vaše radne površine, vaše radne prostorije, ukoliko i to nije dovoljno, s obzirom kako znamo da vrlo često dizajnerska rasvjetna tijela ponekad ne daju dovoljno svjetlosti, možete uzeti i dodati još jedno, dakle, rasvjetno tijelo, sve što je god potrebno, a kako bi vaša prostorija bila dovoljno osvjetljena. Trebate imati na umu još nešto, trebali biste izbjegavati odbljesak u vašem monitoru, odnosno zaslonu. I posljednji segment na koji trebamo obratiti pozornost je temperatura u radnom prostoru. Idealna temperatura bila bi između 20 i 25 stupnjeva. Ukoliko koristite klima uređaj, bilo bi dobro i preporučljivo da se vaše radno mjesto ne nalazi direktno ispod klima uređaja, kako strujanje zraka ne bi izazivalo nelagodu ili možebitne zdravstvene tegobe. Ovaj primjer odnosa radnog mjesta u odnosu, dakle, na klima uređaj je i više nego samo primjeren. Osim primjerice uređenja mjesta rada, bitno je odgovarajuće urediti i raspored rada. Bitno je uspostaviti rutinu rada kako biste imali jasno definirano radno vrijeme i smanjili mogućnost prekida rada. Važno je svakako smanjiti broj distrakcija poput primjerice telefonskih poziva, televizije, društvenih mreža, obiteljskih interakcija i sl. Napravite prije svega dobar raspored rada i jasno istaknite kad ste zauzeti s poslom te niste u mogućnosti obavljati druge zadatke. Postavite si jasne ciljeve koje želite ostvariti u određenom vremenskom periodu. Izradite, na primjer, popis zadataka koje trebate obaviti tijekom dana ili tjedna. Na taj način ćete lakše pratiti što ste već obavili i što trebate još napraviti. Redovito komunicirajte s kolegama kako biste ostali povezani i informirani o radu vašeg tima kojem pripadate. No isto tako, bitno je da i tijekom rada uzimate redovite pauze. Kod neprekidnog rada za računalom često dolazi do problema poput bolova u leđima, vratu i ramenima, nelagode u rukama i zglobovima te problema s očima. Stoga je poželjno da s vremena na vrijeme prekinete rad za računalom i da se fizički aktivirate, to jest obavite kratke vježbe i stezanja. To je vrlo bitno jer činjenica što ne putujete svakodnevno na posao znači da se manje krećete, a to može dovesti do povećanja tjelesne mase, kardiovaskularnih problema i drugih zdravstvenih problema. Stoga, nekretanje trebate nadoknaditi fizičkom aktivnošću. Ako ste u mogućnosti, redovito trčite ili hodajte, planinarite ili vježbajte u teretani. Sve će vam to pomoći da očuvate tjelesno i mentalno zdravlje. Rad kod kuće donosi određene prednosti, međutim, postoje i neke mane. A više o tome reći će vam vrsni psiholog i poslovni trener Matej Sakoman, stručnjak u području ljudskih resursa i mentalnog zdravlja. Gospodine Sakoman, eto što nam zapravo najnoviji podaci iz područja psihologije govore, a kada pričamo i govorimo o radu od kuće.
Ovo je jedna izvrsna tema, znači koja se trenutno tiče čitavog svijeta i Američka psihološka asocijacija stavljaju smjernice za čitav svijet, ono s čime bi se psiholozi trebali baviti. Dakle, upravo to pitanje rada izvan ureda, rada od doma. Pa ću onda početi sa jednim zanimljivim istraživanjem. Da vidite koliko te pojave rada od doma daleko mogu ići i na naše psihičko stanje i na mnoge druge pojave u našem svakodnevnom životu. U jednom istraživanju primijetili su da majke puno više slatkiša daju djeci otkad rade od doma. Zašto? Zato što moraju djecu nekad maknuti od sebe i onda osjećaju krivnju koju kompenziraju tako da im daju slatkiše i puštaju određene brane odgojne koje su prije imali. Tako da smo vidjeli da su se tu prehrambene navike malo promijenile. To je samo jedan od niza primjera koliko je to velik dijapazon raznih pojava koje znamo već i koje ne znamo vezano uz rad od doma. U jednom istraživanju oko 40%, ja mislim da je to bilo Amerikanaca, je rekao da se uopće ne bi vratili svom poslodavcu, da bi tražili drugi posao ukoliko bi morali stalno raditi u uredu. Dok u jednom drugom eksperimentu pokazalo se da ima 20% djelatnika koji bi učinili sve, kako se kaže, samo da mogu raditi dalje u svom uredu ili na terenu. Dakle, ne žele raditi od doma. Globalno nekako pravilo kaže da veći broj ljudi ipak procjenjuje da je rad u uredu produktivniji, oko 30% kaže da je potpuno svejedno, a nešto manji broj ljudi kaže da je pak produktivnije raditi od doma. Istraživanje koje se točno time bavilo na azijskom uzorku od 10.000 profesionalaca iz IT sektora pokazalo se da je što je više radnih sati doma, više je bilo stresa pa i pada zadovoljstvo životom, ali i manja je produktivnost. Ono što se dogodilo da se broj radnih sati na tom uzorku povećao, znači ljudi više rade, ali je produktivnost od 10 do 20% pala, znači manje su produktivni. A upravo jedna od stavka koja je bitna zašto neko voli raditi od doma i zašto to smatra pozitivnim je koliko se osjeća produktivnim, koliko osjeća da je njegov rad efikasan, skoncentriran, onakav kakav bi on želio. Znači koliko uspije posložiti svoju okolinu da tamo uspjeva odraditi svoj posao. Ta percepcija produktivnosti naravno nije jedina. Bitno je nešto što zovemo socijalna podrška ili socijalna norma, što bi značilo koliko vjerujemo da imamo podrške i razumijevanja od naše okoline, ukućana, da li oni žele i vesele se što mi radimo doma. Ili pak to ih živcira, šta smo mi sad uzurpirali njihov radni prostor. Jer baš žele, ok, drago mi je da si tu, idemo ti tu pomoć složiti taj prostor, postaviti neke granice. Isto tako podrška poslodavca. Kakva je podrška edukacijska ili stručna ili koliko se stavlja na raspolaganje za nekakav coaching ili neka druga pitanja poslodavac osigurana? Što je više bilo podrške, bile su pozitivnije namjere da osoba i dalje želi raditi od doma. Ono što je još važnije bila ta percepcija kontrole. Ljudi koji su imali osjećaj percepcije kontrole da doma imaju sve što im treba za rad, da je tehnologija doma jednako sigurna kao na poslu, da se doma jednako kvalitetno i lako može odrađivati posao, to je naravno rasla ta želja da i dalje rade od doma. No neki su jednostavno imali nižu procjenu te kontrole. Imali su osjećaj kod jednostavno nemaju sigurnost koju su imali u uredu. Što je donekle i točno zato što se pokazalo da ipak zaposlenici manje komuniciraju s kolegama iz drugih sektora, organizacijskih dijelova, manje komuniciraju sa šefom, puno više se vremena troši na koordinaciju, organizaciju, nego možda na nekakav coaching, razvoj itd. Znači, taj osjećaj kontrole ne ovisi samo o tome. Ovisi naravno i o našoj ličnosti. Hoće li rad od doma nama predstavljati usamljenost, stres, grč, pa i žalost, ili će nam pak to biti jedan veliki benefit? Crte ličnosti su se pokazale u jednom istraživanju poprilično značajan prediktor da li neko treba raditi od doma ili na poslu.
posebno najviše iskaču žene koje imaju visoko izraženu jednu crtu ličnosti koja se zove savjesnost. One najviše vole raditi od doma, zato što su tamo najskoncentriranije i najuspješnije i fokusirane na svoj rad bez prekida i ometanja, a same se jako dobro poslože. Dok s druge strane osobe koje su bile visoko ekstrovertirane, višom ugodnošću i nižom savjesnošću, njima je pak to znači da biti zarobljen u nekom uredu, a nemaju možda toliko tih sposobnosti prirodnih da se samo organiziraju. Paše im da ih neko izvana pogura, trebaju im možda više ljudi. Tako da je za njih percepcija rada od doma kao produktivnog bila niža. Znači oni su taj isti posao bili kao manje produktivan, manje poželjan, su druga skupina bila kao jako produktivan i jako poželjan. Znači ovisi o ličnosti. Naravno da su neke crte ličnosti poput otvorenost za iskustvo i u ovom slučaju savjesnost značile više slobode doma, dok su ekstroverzija i ugodnost koje su vezane uz to da mozak reagira na prisutnost drugih ljudi i nekakvu poznatu strukturu bile više orijentirane radu u uredu. Ono što se najviše govori je taj hibridni model rada i možda bi ipak najveći broj ljudi volio imati neku opciju barem povremeno raditi u uredu. Ono što mi moramo znati da je velik dio tog uspjeha na nama, da neprestano tražimo svoje rješenje, svoj modus i rješavamo konkretne probleme koji izlaze tokom tog procesa navikavanja, to je nešto novo i da ih jednostavno rješavamo. Dok ne nađemo svoj modus kako je nama osobno, s našom unikatnom osobnošću najbolje raditi. Kao što ste vidjeli, postoje mnoge prednosti i mane rada od kuće, ali je većina rješenja zapravo u vašim rukama, odnosno ponajprije glavama. Vrlo je važno ispravno planirati aktivnosti, uskladiti prioritet i obveze i osigurati da se vrijeme i energija ravnomjerno raspoređuju. U konačnici, na kraju krajeva, održavanje zdravne ravnoteže između posla i privatnog života pomaže da budete produktivniji, kreativniji i manje podložni izgaranju na poslu, što svakako doprinosi stanju zadovoljstva, ispunjenosti i pozitivnih emocija koje zaposlenik doživljava na svom radnom mjestu. Imate li dodatnih pitanja u vezi sa zaštitom na radu, proučite upute koje ste dobili i po potrebi kontaktirajte svojeg nadređenog voditelja ili osobu koja obavlja poslove stručnjaka zaštite na radu za vašeg poslodavca. Hvala vam na pozornosti. Lijep pozdrav i naravno pratite nas i dalje na YouTube kanalu Prevente.